Pozdrav ljudi, došao moj novi klip. I što se tiče ovog klipa, znači, napokon je izašao taj klip. Ja ljudi, danas ću vam pokazati najbolju puškicu, po meni najbolja puškica na svijetu. Bar po meni, ne znam za ostale, ali za sad za ovu samo znam. Ova puškica ne upali baš svaki put, ali čisto dok ajmo da je vidimo. Ljudi, riječ je u ovoj maloj svesci. Da, ljudi, svesci. Znači, obična sveska. Ali gledajte ovo. Pogledajte ovo. Okrenem svesku, op, tu Digitron. Znači, ljudi, tu je Digitron, tu je sve. Znači, samo odavde. Ukucate, na primjer, on kao vidite i ukucate, na primjer, to puta to jednako i to je 56.144. Da, 56.144. To ne možete savjeti, pošto ne, taka je logika. Znači, ljudi, kao što rekao, ovo ne upali svaki put. Naprimjer, ako vam dođe nastavnik, sve svemu ne uspe, zato što je mala sveska, ne uspe baš svaki put, ali uspe bilo kao što nas neko na drugu. Znači, puno mi ona, pa sam imao samo ovu, ili tako neke te fore. Ali, ljudi, znači, ne sad pređem drugi klip, ali evo, najgore situacije gdje nastavnik može da provali. Znači, ljudi, evo, vi, na primjer, sada rešite zadatak, pokažete nastavniku i evo. Znači, tu se je dao, na primjer, neki primjer. Evo. Ovdje piše, čisto da pokažem. Da bi trebalo na ovoj strani, ajde da probam. Sad ću ja samo prepišem. Sad prepišem ja, ljudi. Kako sam ja da uvačim. Tamo. Vratimo se kad napišem. Ok, ljudi, dođe mi isto. Znači, evo, na primjer, 101 puta 42, to kada izračunate na Digitronu ili ovako, ispati vam 4242. Ali ljudi, kako ste vi došli do toga rješenja? Nastavnik će prvo što će posumnjati jeste Digitron, prosto. Jeste ljudi zato što, znate kada sada, na primjer, nešto množite, delite, tako to, i ono, kao baš niste sigurni, vi potpišete uvijek ovako, na primjer, 7 puta 42, znači, to bukvalno se mora potpisati, nekad ima oni koji znaju, ali kako ćete vi, na primjer, 4. i 5. razred, kako ćete vi tako već znati, znači, tu su velike pitanje te brojke i tako to. Tako će nastavnik proveriti vašu svesku i vidjet će Digitron. Ali što je isto problem, ako nastavnik dođe da pogleda kako radite, vidjet će Digitron. Jedino kako ljudi da sakrijete Digitron, jeste to, ljudi, da svesku stavite ovako. Ja ću samo ovo vidjeti. Znači, ljudi, ja nisam ustao da prepisujete, znači, meni se to nimalo ne sviđa, pogotovo zato što na kraju nećete ništa znati. Tako da, ljudi, to bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav!